Evo, držali smo još jednu sjednicu predsjedništva Nacionalnog vijeća, raspravili sve aktualne teme, zbivanja prošlog tjedna, razgovarali o aktivnostima u Hrvatskom saboru ovoga tjedna, koji je pred nama, zakon o hrvatskim braniteljima, civilnim stradalnicima Domovinskog rata, kazneni zakon, zakon o zaštiti od nasilja obitelji kao najvažnije teme koje su pred nama, dinamici priprema višegodišnjeg financijskog okvira, sastanak koji smo imali danas. Izvijestio sam predsjedništvo što je bio sastanak vijeća za euro, prvoga srpnja, kako bismo senzibilizirali članice toga vijeća, odnosno članova vijeća, za aktivnosti koje poduzimamo nakon samita europodručja koji je u petak i cijeloj dinamici u sljedećih godinu i pol dana. Kao njegov prijedlog dođu u Hrvatski sabor. Evaluirat ćemo se, nema niko a priori kada naš. Sutra jeste u petenju, sutra je SDP pokreće novu interpelaciju u propusta ovdje. Se spremi za još jednu izdiktiranu. Ne, dakle, SDP 13% moraju nešto bilo na kraju. Po vama, kasno je odgovor? Mi smo osigurali velike izvore sredstava iz Fonda solidarnosti iz Svjetske banke, iz Europske banke za obnovu i razvoj, Europske investicijske banke, razvojne banke Vijeća Europe, procedure koje postoje moraju biti transparentne, moraju biti zakonite, moraju biti čvrste, na svim akterima je da se ti procesi ubrzaju. Ko je krivni? Sastav da je testa ili fond, s obzirom da se međusobno obdružuje? I sastav ove da fond ne radi dovoljno brzo, a fond pak da im sastav ne šalje odmah. Svi se moraju ubrzati i ministar Horvat da se dobiti u izvješću kako što radi. Zavrni postupnik koji radi po zakonu i koji radi protiv zakona, onda radi protiv zakona. Stvar i pozicija HDZ-a je bila principijalna. Glasanje nije mogu odlučiti izvršiti nešto što je. Ja sam danas u međuvremenu došao zajedno u ovakvu organizaciju. Jutros tek sad shvatio što je sve tamo izvodio. Jutros u Slavoniji, dakle nema tu druge nego jednostavno definirati kao enormni pritisak u Vrhovni sud, dakle sve ovo što on radi u HDZ-ovom pravosuđu, u procesu koji se vodi i napadanje HDZ-a kao vladajuće stranke, što on kao predsjednik i princ ne bi bio rad, dakle on bi trebao biti kompletno neutralan odnosu na političke stranke u Republici Hrvatskoj. Koja klika, što Ustav kaže, ko predlaže, ko odlučuje, to nisu pitanja mene, to su pitanja za nekoga ko se vrlo svjesno i namjerno krši zakone, ne poštuje Ustavni sud i radi pritisak na Vrhovni sud i generira mržnju protiv HDZ-a.